Timotej Jukić. Ambiciozan, zabavan i nenormalan. Katica za sve. Vjerojatno sastanci sa klijentima. Vidljivi napredak u kratko vrijeme. Nogomet. Kad bi svaki dan mogao igrati nogomet, to je bilo to. Kad misliš da si gotov, vjerojatno si tek na 40%. A tu je moj odgovor isto kao Janin, ali ajde da ne kažem isti, možda Nikola Tesla. Pa dinamika i cijela energija koju imamo između sve, mislim da smo dosta dobar tim. Slack. DiCaprio u Inceptionu. Prvi Wolf koji je bio u petom kupeu, taj je bio najuzbiljiviji. Jer je bila promjena lokacije, sve je bilo totalno drugačije. Mislim da je to bilo onda nam i daleko više ljudi nego godinu prije i to je bilo, ja mislim, najveća razlika.